Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u svakodnevicu. Sa mnom je Aleksandar Kovačević, voditelj kreativnih antistres radionica. Gospodine Kovačević, dobrodošli. Dobro večer. Evo, možemo odmah krenuti s pitanjima. Možete li nam se za početak predstaviti? Pa, ja sam Aleksandar Kovačević, inače bavim se vođenjem antistresnih kreativnih radionica zadnje 3 godine. Inače se bavim organizacijom eventa. Kako je došla korona, tako sam se preusmjerio na radionice. Evo, mogu reći da sam zadovoljen i da ću vjerojatno u tome i ostati. Sudjelujete u projektu Vjeruj u sebe. O kakvom se projektu radi? Pa, projekt je završio 16. veljače. Radi se o projektu koji je namijenjen sudionicima sa potresom pogođenih područja iz Siska, Petrinje, Gline i Zagreba. Bile su 4 grupe polaznika gdje su tijekom 12 mjeseci učili različite tehnike koje se koriste kao alat u art terapiji, djeluju antistresno i i to je to. Kakva je situacija u potresom pogođenim područjima, kako je na njih utjecao stres i jesu li oni to prezentirali vama na radionicama? Pa ja mogu govoriti samo sa ovog aspekta koliko su oni bili zadovoljni sa ovim radionicama i koliki je bio interes. Interes je bio puno veći jer je planirano da u svakom gradu imamo po 5 polaznika. Mi smo uglavnom imali u prosjeku 8 polaznika do 10, što je normalno bilo uvjetovano i sredstvima koja su bila planirana, a s obzirom da se projekt pisao godinu dana prije nego što je odobren, cijene su rapidno otišle gore i to je najveći problem u biti troškovi materijala koji su bili. Tko su najčešći polaznici bili tih radionica, njihov prosjek ili presjek godina i materijalnog statusa možda? Pa nismo ulazili u detalje, ali tu su, rećemo da su polaznici od 20 do 70 i nešto godina. Uglavnom u Zagrebu su bili mlađi polaznici, Sisak, Petrinja i Glina, to je otprilike rečemo neka srednja generacija. I kako su izgledale te radionice? Možete opisati evo u par rečenica što ste s tim ljudima radili, kako je to izgledalo? Pa, radili smo radionice koje smo nazvali antistresne. To govorim iz aspekta što sam na sebi osjetio da su mi upravo tehnike koje smo njima prezentirali i učili, da su u biti meni pomogle prvenstveno, a onda sam ta svoja znanja htio prenijeti na druge. Radi se o tehnikama izrade slika za koje nije potrebno nikakoliko predznanje, umijeće i gdje ljudi mogu jako brzo vidjeti rezultate rada. To su tehnike koje nisu baš previše eksponirane u Hrvatskoj, kao enkaustika, to je izrada slika peglom i voštanim bojama, onda slikanje akrilnim izlijevanjem boja, tu je string art, tu je pendulum i mramoriranje, odnosno crtanje na vodi. Kažete da ste te radionice pokrenuli osim u Zagrebu i u drugim potresom pogođenim područjima. Jesu li one bile besplatne za polaznike? Da, one su. Inače, projekt je financiran sredstvima iz Europskog socijalnog fonda, tako da je za sve polaznike bilo besplatno. Kad smo već došli do tog, to je i moje sljedeće pitanje, znači li to da je Europska unija prepoznala važnost tog projekta kao nešto što je... Pa mislim da je, jer mislim da je bio veliki broj prijavljenih i mi smo negdje po nekom redoslijedu kako smo se prijavljivali bili 400 i samim tim što smo dobili odobren od strane Europske unije, mislim da su bili zadovoljni, da su prepoznali projekt. Namjeravate li se ponovno kandidirati za europska sredstva i s kojim projektima? Pa moram priznati da nemam baš dobro iskustvo sa ovim projektom koji je u stvari operativno tijelo. Ja sam samo voditelj kreativnih radionica, o tome bi možda mogli bolje govoriti voditelji projekta, asistenti i tako dalje. Ali u svom slučaju nije bila baš dobra komunikacija između Nacionalne zaklade za civilno društvo, pa su nastali problemi u financiranju, tako da u stvari mislim da je došlo do jednog velikog razočarenja. Bili smo sretni što se u stvari, što je projekt odobren, međutim kako je išla sama operativa, bilo je sve više i više problema i tako projekt je završen sa jako negativnim iskustvom. O kakvim se problemima radi, ali možete reći? Radi se o tome da Nacionalna zaklada za civilno društvo je trebala biti na neki način potpora. To je bilo osnovni cilj, je jačanje kapaciteta organizacije civilnog društva. I dogodilo se to da je projekt prijavila Hrvatska kuća Materina priča koja djeluje 20 godina, koja nikad nije bila ni u blokadi, niti imala ikakvih problema. Zbog kašnjenja
priliva sredstava se cijeli taj tijek poremeti, tako da evo, mi smo završili projekt, ostalo je jako puno troškova koji nisu isplaćeni i se nemaju čime platiti, a sistem je da vam se sredstva refundiraju na temelju onoga što ste vi potrošili. Normalno da većina udruga nema sredstva koja su im potrebna, zato su se prijavile na ovaj natječaj. I onda kad vam nedostaju sredstva ne možete ni potrošiti. A ako ih ne potrošite, ne možete ni potraživati. U svom slučaju, ostalo je, evo sad konkretno u slučaju našeg projekta, negdje oko 16.000 eura koje nismo uspjeli potrošiti i koje nećemo moći ni potraživati. Rekli ste da su korisnici tih radionica bili vrlo zadovoljni. Jel nam možete opisati, rekli ste da su se oni bavili nekakvim likovnim tehnikama, jel nam možete opisati kako je to, kako su radionice izgledale u praksi? Pa to je najbolje u stvari kad dođete i kad vidite. Prošli put kad smo gostovali ovdje na OTV-u, onda je bila voditeljica koja je tijekom emisije izradila sliku jednom tehnikom, to je da je bila tehnika aktivnog izlijevanja. Tako da je u stvari najbolje možda pogledati radove koje su polaznici napravili i što je dostupno na stranici www.vjerujusebe.com. Tamo je galerija radova, odnosno tamo su svi polaznici, njihove impresije i radovi koji su izradili. Tijekom godinu dana izrađeno je preko 700 slika različitim tehnikama. Rekli ste da ste se i sami bavili tehnikama koje su vama pomogle, pa evo, možete nam onda iz prve reći, jesu li te radionice, odnosno te tehnike, stvarno uspješne u borbi protiv stresa? Pa jesu, u stvari najbolje vas, kad se nađete u nekoj situaciji, najbolje vas može razumjeti neko ko je bio u istoj toj situaciji. Tako ja iz svog osobnog iskustva mogu reći da mi je to pomoglo. Svaki put kad padneš u, ono, vidiš da ideš prema depresiji ili da si pod stresom, onda je super ako imate blizu sebe materijal da možete napraviti slike. Evo, ja sam jutro se probudio isto sa nekim lošim, kako bi rekao, lošim stanjem. Otišao sam i izradio sam 4 slike sa peglom. Znači, to je jako jednostavno. Bitno je samo u stvari da vas neko nauči tu tehniku, što je na našim, kažem, radionicama bilo i osnovni cilj. Svi su ljudi zadovoljni i vjerujem da će nastaviti i dalje raditi slike, a oni su se usput educirali da mogu sva stečena znanja prenositi dalje isto tako na članove drugih udruga, pojedince, obitelji i tako dalje. Rekli ste da je projekt prijavljen na Europski socijalni fond. Vjerojatno ste onda u prijavi projekta morali navesti kojemu je cilj, pa evo, koji je cilj tih radionica, što želite postići? Što želite da polaznici steknu kad izađu iz radionice? Prvenstveno smo htjeli na neki način kroz ove tehnike dati do znanja da smo svi u biti kreativni i da je dovoljno da se nađete u situaciji da možete tu kreativnost na neki način iz sebe ispoljiti. A ako se još pri tome osjećate dobro, a ovdje se osjećate dobro zato što kad vidite rezultat svog rada, onda praktički u jednu ruku ne možete ni vjerovati da ste vi to napravili. Prije nego što je krenuo ovaj projekt, radili smo radionicu za beskućnike u Zagrebu. Da dokažemo da i oni mogu raditi izvrsne slike, što je rezultiralo i kasnije i sa izložbom u gradskom poglavarstvu. Onda smo pokrenuli akciju Slike s potpisom, gdje smo okupile ljude iz javnog života, poznate osobe kao što je Matija Vojica, Ana Rucner, Vlado Kalember i tako dalje. I oni su u našim radionicama izrađivali slike koje su onda donirali, u ovom slučaju bila je udruga Ljubav na djelu. Isti princip smo primijenili na radionice u Zadru, gdje smo kupili poznate osobe, javne osobe iz Zadarske županije, kao što je župan, zadarski župan, gradonačelnik i glumci, pjevači, koreografi i tako dalje. I oni su svoja djela donirali udruzi za autizam u Zadru. Drugi projekt u kojem sudjelujete zove se Budimo kreativni. Što nam možete reći o tome? Pa evo, to je upravo ovo što sam rekao, da smo svi kreativni i da jednostavno ljudi ne smiju odustati bez obzira. Kažem, neki naši polaznici imaju preko 70 godina i prvi put su se susreli sa tim tehnikama i izradom slika. I onda im se događalo kad te slike nakon radionice ponesu sa sobom kući, da ljudi njihovi doma ne mogu vjerovati da su to oni napravili. Evo, rekli ste da je jedna od tehnika kojom se bavite
crtanje peglom, pa jel nam možete u par rečenice reći na koji način to, kako to izgleda crtanje peglom? Pa u biti, najbitnije je da imate alat potreban, a to su stare pegle koje nisu na paru, znači da bude ravna površina pegle. Trebate imati voštane boje, pegla se stavi na neki minimum da se ne opečete, okrenete peglu i topite boje i nanosite na papir. Papir mora biti sjajni, glatki. Obično ljudi koriste drugu stranicu kalendara, znači ili neki glos papir, i jednostavno imate 4 pokreta da nanosite s jedne strane na drugu, da radite otisak, izvlačite linije rubovima i stvaraju se predivne šare, slike koje u stvari ne možete ni sami vjerovati što se sve stvori. I u svakoj od tih slika, koje su većinom i apstraktne, svak vidi nešto drugo. Tako da, evo, mislim, i to je ono što slika nastane za 10 minuta. Završno, kad ste napravili sliku, je malo prođete sa ubrosom i ona dobije još visoki sjaj. Rekli ste da na tim radionicama sudjeluju i stariji od 70 godina, pa evo, u kojim dobrim skupinama vam dolaze i kakve su njihove fotografije, to jest slike koje naprave? Nisam baš dobro razumio. Inače, u sklopu ovog projekta ili radionice? Pa, u kojem rasponu godina vam dolaze ljudi na radionice? Pa, imamo djece od 3 godine. Djece, na primjer, rade dobre slike sa pjenom za brijanje, na koje se kapaju jestive boje, onda oni sa štapićima šaraju, radi se otisak i dobije se slike koje ono klince oduševe. Slikanje na vodi, znači imate posebne boje za, zove se marmoriranje, gdje kapate u posudu sa vodom i nakon toga određeni predmet ili papir uronite i dobijete otisak i opet dobijate, evo, kažem, slike koje su najbolje, kažem, vidljive na našem ovom portalu. Jedna od radionica koje provodite je string art. Kako to izgleda? Što na njoj provodite? String art je inače tehnika koja je bila popularna tamo negdje 70-ih, 80-ih godina, kada sam ja u stvari naučio tu tehniku, znači prije skoro 30 godina. A tehnika se zasnijala na tome da na drvenu podlogu, to je najčešće OSB ploča, zabijete čoliće i pletite po nekom određenom redoslijedu. Sad sve zavisi koju ćete tehniku koristiti, da li ćete plesti krug, pa će vam ispasti u obliku neke čipke, ili će biti neke apstrakcije, linije i tako dalje. Kako se polaznici, evo rekli ste da ih ima svih generacija, kako se polaznici snalaze na tim radionicama? Odlično, odlično. Jednostavno, kažem, ovo je sve što je jako jednostavno, nema nekih kompliciranih metoda, tako da bilo ko dođe na jednu radionicu, može sa radionice otići već sa gotovom slikom. Evo, jedna od radionica koju smo imali u prosincu je bilo za članice udruge Nismo same žena oboljelih od karcinoma, njih je bilo 19. Mi smo im pripremili 4 tehnike i oni su se okušali sve 4 tehnike i napravili su opet super slike. Evo, nabrojali ste razne projekte u kojima sudjelujete, u kojima sudjeluju te vaše radionice, pa jel nam možete reći koji su to projekti, evo sad ste neke od njih nabrojali, u kojima ste sudjelovali u zadnjih, ne znam, 5-6 godina? Pa evo, rekao sam, od radionica za beskućnike, za djecu, za oboljele od karcinoma, evo sad smo prijavili jedan projekt koji je opet raspisao grad Zagreb, koji će vjerojatno biti tamo negdje za par mjeseci. Uzeli smo 5 ciljnih skupina, uzeli smo stariju populaciju koja je u staračkim domovima, odnosno domovima za stare i nezbrinute. Uzeli smo isto tako generaciju 50+, koji ne žive u domovima, to je druga ciljna skupina. Treću ciljnu skupinu nam čine polaznici koji su oboljeli od psihičkih bolesti, stres, trauma i tako dalje. Četvrta skupina su nam oboljeli od karcinoma, to će biti opet ova udruga Nismo same. I petu grupu smo uzeli da ćemo uključiti osobe iz javnog života koje će opet po onom principu izrađivati slike i donirati. Namjera nam je pokrenuti prvu socijalnu art galeriju u Hrvatskoj. To bi bilo u stvari projekt koji povezuje filantropiju, umjetnost kao alat u art terapiji i društveno odgovorno poslovanje. A cilj je da to bude mjesto gdje i ovi naši polaznici, oni koji su naučili, a možda čak i beskućnici, mogu svoje slike ponuditi i da neko kupovinom njihovih slika na neki način pomaže i određenim pojedincu, grupi ili udruzi. Druga radionica koju također provodite zove se Fluid Art. O čemu se tu radi?
To se radi o svim ovim tehnikama, fluidno, znači akrilno izlijevanje je fluidno, teče boje, znači tu je najbitnije da na podlogu izlijevate boje koje se onda preljevaju ne oko slike, ni izrubaju slike i stvaraju se opet, kažem, ti neki motivi apstraktni koji djeluju lijepo. Evo, to je jedno, bilo bi puno lakše da sam mogao pokazati kako se to radi ili tako dalje, zato sam i uputio na ovu web stranicu. Još jedno pitanje, kako se zainteresirani mogu prijaviti? Postoje li radionice koje provodite na koje bi se zainteresirani mogli u ovom trenutku prijaviti? Pa sad radimo pojedinačno radionice ako nas neko pozove, a inače za sve informacije mogu dobiti na info@vjerujusebe.com. Ok, i evo pitanje za kraj, što možete poručiti onima koji bi možda htjeli krenuti na radionice, imaju problema sa stresom, a nikako da se odluče? Pa mislim da im je najbolja odluka da dođu na jednu radionicu. Inače, radionice se održavaju u Hrvatskoj kući Materina priča u Preradovićevoj 31. Informacije o tome kad će krenuti sljedeće radionice će biti dostupne opet putem ove web stranice i nemaju šta izgubiti. Treba probati u svom slučaju. Ok, evo gospodine Kovačević, hvala vam puno na vašem gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u svakodnevici. Ostanite uz program OTV-a, laka vam noć i lijepi pozdrav.